Izuzetno je važno baviti se sportom, biti tjelesno aktivan, pogotovo sada u ovom periodu koji nas je zatekao u cijelom svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, gdje smo bili jedno vrijeme dosta ograničeni kretanjem, ali evo to je sada malo, ipak smo slobodni i možemo se kretati i to treba maksimalno koristiti. Naravno, uvijek volim potaknuti ljude da se kreću vani koliko god mogu, pogotovo ako je lijepo vrijeme, ako imaju te mogućnosti, ali dok su doma, ako se ne mogu kretati toliko vani, uvijek mogu naći neku aktivnost, neku vježbu ili neki set vježbi koje mogu raditi u svom domu, u boravku i na taj način ostati aktivni i kada se ne mogu toliko kretati vani. Mogu reći iz osobnog iskustva, sport je iznimno bitan u školi. Osobno ja sam u sportu od 6. godine kad sam krenuo u osnovnu školu, već sam aktivno počeo trenirati gimnastiku svaki dan, ali opet taj sat tjelesnog u školi je bio meni izuzetno bitan, jedan od dražih predmeta, ne samo meni i mojim prijateljima, a u to vrijeme i nije bilo toliko tehnologije koje je odvlačilo djecu od možda aktivnosti, od sporta, a pogotovo danas u ovo vrijeme rekao bih da je iznimno bitno poticati tjelesnu aktivnost, poticati djecu na bavljenje sportom. To ne govorim sada o vrhunskom sportu, govorim o zdravstveno usmjerenoj tjelesnoj aktivnosti, ona koja je najbitnija jer to je pravi sport, rekreacija, da se djeca u toj dobi, u školskoj dobi dok idu u školu, kada se uče drugim predmetima, drugim područjima života, isto tako je bitno ovdje steći navike da se bave redovito tjelesnom aktivnosti. Jer ako tu zavole sport, ako odaberu pravi sport, onda možemo očekivati da će se i kroz cijeli život baviti sportom, da će biti sretniji, da će biti zdraviji i samim time i naš zdravstveni sustav će biti manje opterećen i radit ćemo na prevenciji, a ne kasnije na liječenju. Imao sam više profesora, u osnovnoj školi sam imao profesora pokojnog Gospodarić, a u profesoricu u srednjoj školi Natašu Jerković, preko koje sam malo se okušao i u skokovima u vodu jer se ona bavila time kao trenerica, pa smo imali te van školske aktivnosti gdje sam se ja rado uključio. Ne treba se bojati gimnastike kao sporta u školi, pogotovo kada govorimo o školskoj gimnastici i elementima, pogotovo jer u školi rade i stručnjaci. To su kineziolozi koji su na fakultetu prošli između ostalog i predmet sportsku gimnastiku gdje su morali naučiti i položiti na ispitu i metodiku i asistenciju, odnosno čuvanje i pomaganje u tim elementima, tako da definitivno ne treba bježati od toga. Dapače, gimnastika je bazičan sport za sve sportove, pogotovo u toj mlađoj školskoj dobi. Sva djeca bi trebali proći osnovu gimnastike, školu gimnastike. To su jednostavni elementi. Naravno, uvijek može doći do neke ozljede kao i u svakom drugom sportu, ali ako se poštuju sva načela, ako se poštuje metodika, rizik je minimalan, a opet dijete će steći motoričke sposobnosti i znanja koje će mu koristiti za cijeli život, pa i u drugim sportovima.
želim Hrvatskom školskom sportskom savezu, svim učenicama naših škola, da i u ovo vrijeme, ovo neobično vrijeme koje nas je zateklo, da ostanu i dalje aktivni svi, da Hrvatski školski sportski savez se i dalje aktivno bavi organizacijom školskih i vanškolskih aktivnosti i da svi ostanemo zdravi, sretni i veseli.